Postrna repa. U ishrani se koristi zadebljani korijen okruglastog ili valjkastog oblika, ljubičastog gornjeg dijela i bijelog donjeg dijela. U presjeku meso je bijele boje bez šupljina. Na njegovom vršnom dijelu nalazi se rozeta sa ovalno izduženim listovima. Sam naziv postrna govori nam kako se ova repa najviše uzgaja kao drugi usjev u plodoredu. Za uzgoj su najprikladnija lakša pjeskovita tla bogata humusom. Nije preporučljivo postrnu repu sijati 3 do 4 godine na istom mjestu kao i druge kupusarce. Posijanu repu po potrebi je moguće raščupavati, odnosno proređivati. Najviše se uzgaja iz sjemena, a može da se koristi i kao presadnica. Prije pobjedonosnog pohoda krompira jestive su repe imale vrlo važnu ulogu na poljima i tanjurima diljem Europe. No nije samo korijen jestiv kod ove biljke, nego i listovi. Kuhani na pari ovi listovi podsjećaju na špinat. Cijela biljka u sebi sadrži mnoštvo vitamina. Korica ove mlade repe sadrži ulja gorušice koja su zadužena za blagu pikantnost. Ako želite jesti sirove postrne repe, morali biste ih oguliti. Repa kao biljka i njezine podvrste poznate su i po ljekovitim svojstvima i velikim udjelom vitamina C. Antikancerogeno, antiviralno i protubakterijalno djelovanje uvrstilo je repu u namirnice biljnog porijekla koje su potrebne čovjeku. Mlada postrna repa može da se naribana koristi kao svježa salata poput rotkvi, ali može da se koristi kao kuhana. Biljka je veoma bogata vlaknima. U prehrani se koristi kao svježa, kuhana i ukiseljena. Zahvaljujući vlaknima pruža dulji osjećaj sitosti, što je dobro za osobe koje žele da izgube kilograme na zdrav način. Uz to vlakna iz povrća pomažu održati stabilnu razinu šećera u krvi, a s obzirom na to da apsorbiraju vodu u debelom crijevu i olakšavaju kretanje crijeva, sprječavaju zatvor i pomažu redovno pražnjenje stolice, ključno su za izbacivanje toksina iz organizma. Vlakna smanjuju upalu u debelom crijevu. Repa sadrži kalij koji može pomoći sniziti tlak jer potiče izbacivanje natrija iz tijela i pomaže širenju arterija. Konzumiranjem veće količine repe smanjuje rizik od gojaznosti, dijabetesa, srčanih oboljenja i poboljšavamo opšte zdravlje organizma. Ukoliko ste bez ideje kako spremiti repu, ostavit ćemo vam nekoliko prijedloga. Hvala što pratite naš kanal Dašak prirode i pomažete nam da budemo sve bolji.